Gospa moli djecu od 7 godina Jacinta, od 9 godina Franjo, od 10 godina Lucija. Pomozite Isusu, pomozite meni, spašavajte ljude. Pa što će dijete od 7 godina? Koga će ono spasiti? Ono može spasiti. Što može učiniti? Može pritisnuti tamo jedan priključak koji veže sa srcem Isusovim, sa srcem Marijinim. Može priključiti, tako može se igrajući. Ajde, pritisni tamo. Može mu mama reći, ajde, pritisni, učini tu žrtvicu. To je pritisak na priključak za srce Isusa. Dakle, priključak je što? Mala žrtvica, molita? Isus je žrtvom spasio nas. Marija majka voli, rađanje je uvijek bolno, to kao majka znate, jel tako? To su priključci. I Gospa trajno govori djeci, pomozite, spašavajte, zaustavite propadanje tolikih duša. Mala djeca, jesmo li toga svjesni? Krunica, neka moli da pomogne. I Papa Ivan Pavao II je bio toga svjestan. Totus tuus, naučio u školi Marine, dobro, što Bog hoće, pa je i uveo 4. niz od tajstava krunice. Svjetlosni, da obasjavaju čitav dan naš, od zore do noći.